Добрия Георги Янев, бащата на всички цигулари.
samo za Svarbara, samo za Rosendika, ja sam Rosendik. Svarbara, si trci bulkata, bulkata, da dojde tuka. Are bulke! Za Svarbara neka da je živ i zdrav. Ja sam bez Svarbara i Vane. Živ i zdrav si. Go! Go! Thank you.
bravo. Imali budu poruspeti za najdobrija. Bravo, bravo. Idi ga odnovo. Muka, to će vamo. Idi vas vam naroda da pozdravljava kumovete, младоженците, сватовете, всички да са живи и здрави. Най-хубавото тържество. Кой ти е?